Okean postoji u talasima. Talas nema odvojeno postojanje. On je samo okean u obliku talasa. Svi smo mi talasni aspekti jednog okeana postojanja i neraskidivo povezani sa univerzalnom sviješću. Sve stvari i situacije su unutar ove univerzalne svijesti. Ništa ne postoji izvan nje. Vidjeti sve oblike kao izraze božanskog je mudrost sinteze. Ovo shvaćanje nije novo za ljude na duhovnom putu, ali ostaje samo informacija ako ga nismo spoznali i proživjeli. Sve dok imamo rezerve prema određenim ljudima, stvarima ili situacijama, ne živimo u sintezi. Okultna izjava glasi: sve što odbacujemo, odbacuje nas. Sinteza poziva na uključivanje, a ne na isključivanje. U sintezi postoji okeanska svijest koja ne poznaje nikakve tendencije ka razgraničenju. Ova svijest djeluje kroz nas i kroz sve ostale. Sinteza znači uključiti svaku mogućnost koja dođe do nas. Ne možemo reći: nemam ja vremena za to. Kasnije se možemo kajati. Ako je čak jedan član grupe zanemaren, sinteza izostaje u istoj mjeri. Sinteza je stanje svijesti u kojem se razumije prikladnost svih stvari u kreaciji, čemu služe dobro i zlo, kakvu svrhu ima rat, zemljotres, erupcija vulkana ili virus. Samo oni koji imaju energiju sinteze u sebi će steći razumijevanje funkcioniranja cjeline. Tada također prepoznajemo šta je smisao tamne strane života i da svjetlost ne može postojati bez tame, kao što nema udaha bez izdisaja. I jedno i drugo ima svoje značenje. Mi nosimo sjeme sinteze u sebi, ali kada želimo da izrazimo sintezu kroz svoj um, svoja čula i tijelo, primjećujemo blokadu u nama. Emocionalni i mentalni nivoi su naši najveći problemi. Na mentalnom nivou imamo svoja gledišta i fiksne ideje koje nas ograničavaju. Mnogi intelektualci sa dobro razvijenim umom zaglave u svom analitičkom razmišljanju. Možda ste intelektualno superiorniji u odnosu na druge, ali nije poenta da pobijedite svojim stavovima, već da svoje ideje ostavite iza sebe i integrirate druga gledišta. Istini možemo pristupiti ne kroz analizu i kritiku, već kroz uključivanje različitih ideja. Uvidjeti razliku između pogleda je analiza, vidjeti sličnost je sinteza. Što smo više fokusirani na ono što nam je zajedničko, to smo bliže energiji sinteze. Sinteza uzima u obzir svaku tačku gledišta. Čim počnemo da razmišljamo ne glavom, već srcem, kritika nestaje i razvijamo razumijevanje puno ljubavi.
Srčani centar je centar jedinstva i ljubavi. Kada izgubimo vezu sa srcem, svijet o jedinstvu nestaje i um nam tada predstavlja različitost vanjskog svijeta. Ne moramo nigdje ići da bismo iskusili više nivoe, čisto razmišljanje je dovoljno. Obično nas razmišljanje drži zarobljenim u vanjskim stvarima. Međutim, umjesto objektivnosti, svoje razmišljanje možemo usmjeriti na više razine. Kada je naše razmišljanje čisto, viši nivoji se mogu odraziti u nama. Možemo vidjeti, čuti i doživjeti stvari gdje god da se nalazimo. Na taj način možemo iskusiti sa transparentnim razmišljanjem u sebi da su znanje, ljubav i volja božanskog svuda prisutni, da ista energija prožima različite stvari. Ideja sinteze omogućila je majstorima mudrosti da iskuse kosmičke dimenzije, a i da i dalje ostanu na zemlji. Čovječanstvu prijeti da se previše udalji od jedinstva života kroz specijalizaciju razmišljanja o podjelama i segregiranim stavovima i da upadne u opasnost. Spuštanje energija sinteze je hitna potreba da se čovječanstvo spasi od raspada kroz analizu. Energija ima precizan plan da vodi ljudsko razumijevanje do sinteze. Neće biti prepreka između vjerovanja, religija, nacija i kontinenata. Nova energija neće slomiti dobro u starom, već će ukloniti sve što nam nije korisno. Radimo na tome da se sve spoji u jedan život. Oni koji su već orijentisani na jedinstvo uskladit će se sa sintezom života. Oni koji to ne urade proći će kroz bolan proces razbijanja. Bend or break je ključna nota ove energije koja djeluje i kroz krize i ratove. Energija sinteze se već spustila. Njena posjeta vodi koheziji, jedinstvu i spajanju. Ljudska sebičnost i odvojenost polako se zamjenjuju ispravnim razumijevanjem i djelovanjem. Sam život je taj koji se prvo podijelio i umnožio i koji sada predlaže postizanje jedinstva u sintezi. To nije naš prijedlog, već djelovanje vječnog zakona. Ne postoji jedan, već hiljade načina da se manifestuje sinteza. Mi idemo svojim putem, ali ne trebamo insistirati da je on jedini. Možemo iznositi svoje stavove, ali ih ne smijemo nametati drugima. Postoji toliko mnogo mišljenja o ljudskom postojanju. Drugi imaju drugačije stavove od nas. Treba da otkrijemo šta nam je zajedničko i da se tako povežemo kao duše sa naddušom. Energija sinteze nije ni volja ni ljubav kako mi razumijemo ove pojmove. To je i jedno i drugo i shvaćeno je kao princip usmjerene svrhe. Omogućava privlačenje ciljane pažnje i usmjeravanje energije kako bismo došli do sinteze tako da ostvarimo jedno čovječanstvo, jedan svijet i jedan život.
Čovječanstvo će postići jedinstvo, ali će zato trebati još nekoliko milenijuma. Hvala na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!